7360 broj je to osoba s invaliditetom na području Slavonskoga Broda. Njihov život nije jednostavan i potrebno ga je na razne načine učiniti kvalitetnijim. Tu je važno i pitanje prometne kulture, u čemu uvelike pomaže znak pristupačnosti. I dalje je najveći problem zloupotreba znaka pristupačnosti i sad da krenete u obilazak, vidjeli bi da većina parkiranih automobila na žutim parkiralištim mjestima ima znak pristupačnosti. Godini smo imali negdje oko 2200 nepropisno parkiranih vozila koje smo sankcionirali, od čega smo 537 čak vozača kaznili koji su parkirali na mjesta predviđena za invalide. Svaki četvrti vozač, pojašnjava, parkirao je na mjesto za invalide. U suzbijanju takvih prekršaja, Policijska uprava Brodsko-posavska provela je akciju povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Iako je bila nedjelja, 4 naša vozača u gradu Slavonskom Brodu su ipak se uzeli za pravo da parkiraju vozila na mjesta koja im to ne pripadaju, tako da smo ih sankcionirali. Znači, Zakon o sigurnosti prometa na cestama predviđena je novčana kazna od 90 eura, čak 3 puta više nego obična kazna za nepropisno parkiranje. S obzirom na to, iz udruge Lokomoto građanima apel. Nemojte koristiti naša prava i upravo stoga ove kampanje, ako ne želite naše mjesto, nemojte uzimati naše pravo, ne samo to parkirališno mjesto, nego i taj znak. Naša slika je na tom znaku. To je ono najružnije i to je ono što me boli kad se automobil označen parkira, iz njega izađu ne samo hodajuće, nego trčeće osobe. Kako bi se to spriječilo, 15. studenog donesen je novi zakon o načinu izdavanja iskaznica sa znakom pristupačnosti. Izdaju se 3 vrste iskaznica, to je znači nacionalna iskaznica za osobe s invaliditetom, europska iskaznica za osobe s invaliditetom i europska parkirališna karta za osobe s invaliditetom. Temeljem kojeg će sve osobe s invaliditetom koje su u registru osoba s invaliditetom dobiti europsku iskaznicu, europski znak pristupačnosti i po prvi puta europsku iskaznicu osoba s invaliditetom. Svojevrsna je to osobna iskaznica osoba s invaliditetom, stoga zadržite se u plavim okvirima jer mjesta na parkingu ima za sve.